Tu imam primjer. Pogledajte ovdje, ovo tu nije jednadžba sa separiranim varijablama. Ne možemo ostaviti y na jednoj strani, a x na drugoj strani. Pogledajte, ako bi stavio y crtica, dakle, ako bi tu pomnožio sa 1 kroz 2xy, pa pokušao dobiti onaj oblik jednadžbe s odjeljenim nepoznanicama x i y, onda bi trebao dobiti ovdje faktor neki koji zavisi samo o x i onda drugi faktor koji zavisi samo od y. Dakle, pomnožit ću sa 1 kroz 2xy i na lijevoj strani će doista ostati y crtica. Međutim, na desnoj strani ću dobiti x na kvadrat plus y na kvadrat kroz 2xy. A ako ću to rastaviti na pribrojnike, pa imam x na kvadrat kroz 2xy plus y kvadrat kroz 2xy. Mogu možda pokratiti ovako. U prvom pribrojniku jedan faktor x-a, pa da ostane 2 kroz y, a u drugom pribrojniku jedan faktor y, pa da ostane y kroz 2x. U svakom slučaju, to mi nije nešto od x puta nešto od y, barem ja to ne vidim da bi to bilo. A pogledajte, nije ni linearna jednadžba. Dakle, ovdje kažem, nije s odjeljivim varijablama. A nije ni linearna, zašto nije linearna? Pa, ako je linearna, morao bi moći zapisati y crtica i sad plus nešto što u sebi sadrži samo x puta y. Jednako je nešto što u sebi sadrži samo x. Pogledajte, dakle, ja bi sad trebao dobiti sve što u sebi sadrži y lijevo. Dakle, možda ovo da prebacim lijevo, na primjer. To prebacio lijevo. Onda bi tu mogao pisati što mi množi y 1 kroz 2x, jel da? Ovako, kako ovo prijeđe lijevo. Pa onda imam 1 kroz 2x puta y, a na desnoj strani onda ostane još x kroz 2y. Ali desno mora ostati samo nešto što u sebi sadrži x. Ne može još i ovaj nazivnik tu y ostati. U principu, vidim da mi to nije ni linearno. Ako probam namisliti pa vidjeti da li možda je linearna. Ako nije ni ova sudjeljenja varijablama nije ni linearna, u principu da nemamo ovaj treći oblik, ne bi znali riješiti ovako obično diferencijalno. Sad smo dobili, baš smo prije vidjeli da bi možda mogli pokušati riješiti kao homogenu obično diferencijalnu jednadžbu, ako možemo ovu desnu stranu zapisati u obliku kao neka funkcija od samo varijable x kroz y. Ja ću ovdje zapisati još jednom, ono što sam vidio. Vidio sam da mogu zapisati y je jednako x kroz 2y plus y kroz 2x. Vidite, tu mi se javlja x kroz y i tu mi se javlja y kroz x zapravo. Opet x kroz y, samo 1 kroz y kroz y. Dakle, ja ću staviti x kroz y je jednako u ili u od x. Odnosno, to je isto kao da kažem u od x. Kako sam ovo rekao? Rekao sam da moram staviti x kroz y. U je y kroz x. U je y kroz x. Dakle, ne x kroz y, nego y kroz x. Dobro. U je y kroz x. Y kroz x. Dobro. Ako je y kroz x u, onda je y jednako u od x puta x. Dakle, ja bih mogao ovdje zamijeniti svako pojavljivanje x kroz y sa u. A y crtica, onda ću morati derivirati ovaj tu dio, kao što sam gore derivirao. Dakle, ulazim sa ovim. Derivacija je, to smo gore već vidjeli, u crtica puta x plus u puta 1. To smo gore već primitivirali. Jednako je
x kroz y je onda 1 kroz u. Dakle, imam 1 kroz 2u i plus y kroz x je u. Dakle, u kroz 2. Dobro. Da vidim, to mi još uvijek nije rješenje nikakvo. Jedino što sam sad dobio nekakva druga obična diferencijalna jednadžba. Sad mogu vidjeti da li je to možda linearna ili možda sam separiranim varijablama. Ako nije nijedna od te dvije, ja ne znam riješiti. Ali ispašće, baš pogledajte, mogu se uvjeriti ovdje da mogu dobiti u crtica puta x je jednako 1 kroz 2u plus u pola minus u, tu je minus u pola, jel? I još ću pomnožiti sa 1 kroz x i imam u crtica je jednako 1 kroz x puta ovaj ostatak 1 kroz 2u minus u pola. Ovo je tu jednadžba sa separiranim varijablama. Imam posebno faktor sa x, posebno faktor sa nepoznatom funkcijom, u ovom slučaju u. Rješavam tako da prebacim sve sa nepoznatom funkcijom u lijevo, a sve sa poznatom, sa izrazom od x desno. Lijevo ću pisati umjesto u crtica du po dx. I množit ću sa x, oprostite, množit ću sa dx kroz ovaj ovdje izraz, 1 kroz 2u minus u kroz 2. Kod jednadžbe sa separiranim varijablama želio sam dobiti ovu nepoznatu funkciju sasvim lijevo. Ovo mi je izraz ovdje, vidite, ovdje mi je nepoznata funkcija. Nije y, nego piše u. Želim to dobiti lijevo. To mi je faktor, pa dijelim s tim faktorom. Desno i lijevo. Kad podijelim desno, taj faktor će nestati, a naći će se lijevo taj faktor. Dobro. Dakle, imat ću du kroz, što je to, ajmo staviti ovako, 2u, 1 minus u na kvadrat, jednako je dx kroz x. I onda integriram i riješim. Lijevo i desno, jedan integral vezan za u i jedan integral vezan za x. Dobro, ovaj tu desno je vrlo lako riješiti, jel da? To je ln od x. A ovo lijevo, to je možda malo teže integral. Imam 2u du kroz 1 minus u na kvadrat. Jel znate to riješiti? Kako bi to integrirali? Moram svesti na tablični integral. Na tablični treba svesti, dobro. To je... Netko ima ideju. To je... To bi bilo najlakše da je tablični. Ali ispadne da možda nije tablični. E sad, ako nije tablični, kako onda? Možemo napisati 2u što množi du kroz 1 minus u na kvadrat. Onda je du kroz 1 minus u na kvadrat, to je tablični. I puta napravimo zapravo... Množenje... Moramo naraditi. Moramo naraditi substituciju. Pazite, ne smijemo ovo riješiti kao ovo puta. Dakle, umnožak, integral umnoška se ne može riješiti, to sam na predavanjima rekao. Eventualno parcijalna integracija. Nego ovdje ćete napraviti substituciju. 1 minus u na kvadrat je jednako, recimo, t. Onda dobijete minus 2u du jednako je dt. Dobro? Ono što vi ovdje imate je 2u du. 2u du je minus dt. Dobro. Dakle, ovo je integral koji se može riješiti substitucijom. Vidite, ovdje smetavamo ovo dolje. To je najkompleksnija stvar. Dobro. Ako je tako, onda ovaj integral postaje integral umjesto 2u minus dt. Stavit ću ovako dt kroz t. Ovo je sad lako. Minus ln od t. A t je baš 1 minus. A t je baš da. Minus ln
pod 1 minus u na kvadrat plus c. I sad smo dakle uspjeli riješiti, izračunali smo minus ln 1 minus u na kvadrat. Aha, što mi je u, to ću riješiti gore, vidite, zato što ovdje imam zapravo ovako, jednako je ln od x. Ali meni treba rješenje u terminima y, a ne u terminima u. U je y od x, odnosno y od x je u od x puta x. Jel da? Dakle, ja ne želim rješenje u terminima u. Ja želim rješenje u terminima y od x. Ovdje je pitanje kakav je y. Riješi za y. A ja sam stavio da je y od x jednako u puta x, u od x puta x. Dakle, ja bih trebao to zapisati, ja bih trebao ovdje zapisati y od x jednako je u od x puta x i uvrstiti u od x i to bi tu koje je točno rješenje. Dobro. Mogu ostaviti u implicitnom obliku. Implicitan oblik, umjesto u pišem y kroz x. Dakle, implicitan oblik odavdje bi slijedio odmah implicitan oblik minus ln 1 minus u mi je, kako ono rekao smo, y kroz x. Dakle, mogu pisati ovako y kroz x na kvadrat plus c jednako ln od x. To bi isto bilo točno. U implicitnom obliku je ovo rješenje. Vidite. To je jedna jednadžba koja veže y i x. Pa je to implicitan oblik rješenja. Ali ako možemo, onda obično napišemo eksplicitan oblik. Ako ne, možemo ostaviti u implicitnom obliku. Dakle, ja mogu ovdje eksplicitno zapisati, tako da dignem sa eksponencijalnom funkcijom, se riješim ovih ln-a. Eksponencijalna funkcija na lijevu stranu, jednako eksponencijalna funkcija na desnu stranu. Dakle, imat ću, kad djelujem sa eksponencijalnom funkcijom, imat ću lijevo c puta 1 kroz 1 minus u na kvadrat, jednako je x. Zašto? E na minus ln, 1 minus u na kvadrat, mogu odmah staviti puta e na c. Vidite, na lijevoj strani. Dobro, ako se ne javljate, onda ne mogu. Jednako je e na ln x. Dobro. Jasno je da je ovo desno jednako x. Dobro. A ovo lijevo, jel mogu sad zapisati ovako? Dobro. Ovo e na c, to je c. Ovo tu, negativna potencija je pozitivna potencija u nazivniku. To je dakle, ovo tu je 1 kroz pozitivna potencija u nazivniku. Dakle, 1 kroz e na ln od nešto. To je zbog toga 1 minus u na kvadrat. 1 kroz e na ln od baš 1 minus u na kvadrat. To je 1 minus u na kvadrat. Dobro. Dakle, tako sam došao do ovog tu gore. Malo mi fali mjesta, pa ću se poslužiti ovdje sa gumicom. Ovako. Odavdje se može izraziti u, jel da? Odavdje ako hoću u, mogu zapisati c kroz x jednako 1 minus u na kvadrat, odnosno mogu dobiti u na kvadrat jednako 1 minus c kroz x. Dobro, e sad, ako baš želim, morao bi ići na eksplicitan oblik ovog tipa plus minus drugi korijen, jel, minus c kroz x, ali to ja ne želim obično raditi. U svakom slučaju, ovo tu je ljepši implicitni oblik od ovog tu kojeg sam imao ovaj sasvim lijevo. I ako iskoristim ovaj implicitni oblik i funkciju u je jednako y kroz x, onda ću zapisati y, dakle ovdje ništa, imat ću y na kvadrat kroz x na kvadrat jednako 1 minus c kroz x. Iskoristio sam u je jednako y kroz x. To sam mogu ovdje odmah na početku iskoristiti. Pogledajte, kao što rekao, imam rješenje u implicitnom obliku.
Dakle, znači točno rješenje u implicitnom obliku, samo izgleda malo ružno. Ovdje imam opet, na kraju nisam se uspio riješiti implicitnog oblika, opet imam rješenje u implicitnom obliku, samo izgleda nešto ljepše, dobro. Recimo, ako trebam još uvažiti nekakav početni uvjet, kao što ovdje kaže, pronađi integralnu krivulju koja zadovoljava ovu gore danu običnu diferencijalnu jednadžbu, dobili smo opće rješenje, i prolazi točkom T4,0. Integralne krivulje su zapravo grafovi ovih funkcija koja su rješenja obične diferencijalne jednadžbe. Dakle, ako imam graf funkcije, onda prva koordinata mi je argument x, a druga koordinata je vrijednost funkcije y. Ovo tu kaže x je jednako 4, y je jednako 0. Dakle, ja bih trebao ovo dvoje uvrstiti i na temelju toga odrediti ovu konstantu c. Pa ako imam y je 0 kroz 4 na kvadrat, onda ću na lijevoj strani imati 0, je jednako 1 minus c kroz 4. Odavdje mi slijedi da je c jednako 4. Dakle, moja integralna krivulja ili moja funkcija koja je implicitno zadana odgovara jednadžbi y na kvadrat kroz x na kvadrat jednako 1 minus 4 kroz x. Ako me pita, recimo, dakle, ovo je moja implicitno zadana funkcija, ako bi želio naći... Dobro, ok. Umjesto ovog ovdje mogu sam tražiti nekako, mogu sam tražiti rješenje koje prolazi ovom točkom T11 ili nekom drugom točkom.